Karlovac je danas na 446. rođendan bolji i ljepši nego prije godinu dana. Možda smo već zaboravili, ali možemo biti ponosni jer od tada je završena većina aglomeracije, izgrađeni kilometri nove vodovodne i kanalizacijske mreže, rekonstruirane ulice, asfaltirane prometnice, izgrađeni nogostupi, sanirana klizišta, obnovljena dječja igrališta, uređena parkirališta, javna rasvjeta, okoliši, popločena gotovo cijela Radićeva i okolne ulice. Oružana je postala regionalni centar kompetentnosti, vojna ambulanta, centar za socijalnu skrb, teniski i konjički klub su obnovljeni. Radovi u Zvijezdi, uz sve probleme koje ćemo riješiti, približavaju se svome kraju. Raduje nas što je počela gradnja prometnice i prvog objekta u budućem potpuno novom naselju Luščić, dječjeg vrtića koji će do kraja godine biti otvoren. Povijesna Mihalićeva kuća je rekonstruirana, uskoro će i gradski muzej. Mala zgrada gradske uprave. Traje obnova najstarijeg sportskog objekta u Karlovcu, Sokolskog doma, i rekonstrukcija Karlovčanima posebno dragog Hrvatskog, te obnova osnovne škole Dragojla Jarnević i medicinske škole. Vrlo brzo kreće izgradnja osnovne škole Luščić, dogradnja škole Turanj. U osnovnim školama Rečica, Braća Seljan, Mahično gradit ćemo sportske dvorane, a područnu školu Hrnatić urediti za vrtićke kapacitete. Šrc Mostanje bit će gotov ove jeseni. Traje uređenje igrališta nogometnog kluba Korana i nogometnog kluba Ilovac, a novi park za još zeleniji Karlovac niče u Grabriku. Istovremeno gradi se sustav obrane od poplava, drugi kolosijek pruge, nova prometnica do starog grada Dubovca i uređuje Branič Kula. Završava obnova crkve i samostana Presvete Trojice, kreće izgradnja obilaznice Zvijezde, velika rekonstrukcija trga Bana Jelačića i našeg pothodnika, obnova Banijanskog mosta samo što nije, a predstoji nam i realizacija takozvane Nazorove, trećeg traka autoceste i gradnja nove poslovne zone na Selcu. Uz sve što radimo i gradimo, nismo zaboravili na potpore poduzetnicima, obrtnicima i poljoprivrednicima, stipendije učenicima i studentima, pomoć sugrađanima u potrebi, skrb o umirovljenicima, dostupan javni prijevoz za sve, besplatan za starije od 65 i učenike, a vlakom za studente. Ponosni što sva karlovačka djeca zaposlenih roditelja imaju mjesto u vrtiću, koračamo zacrtanom cilju. Mjestu u vrtiću za sve mališane, bez obzira bili im roditelji zaposleni ili ne. Brinemo o svima. Povećali smo naknade za novorođenčad, pomažemo rad braniteljskih i ostalih udruga civilnog društva, ne zaboravljamo učenike koji su sudjelovali na državnim natjecanjima u znanju i sportu, na usluzi smo građanima, otvoreni svima. Karlovac, osim po parkovima i travnjacima, zelen postaje i po energetskoj učinkovitosti objekata koje obnavlja i gradi. U planovima i njihovoj realizaciji s akcijskim planom za zeleni grad, napravljenim u suradnji s Europskom bankom za obnovu i razvoj. 4 rijeke su nam i dalje ponos, a naš grad sve draži i posjetiteljima. Kako i ne bi bio, ove godine imali smo Zilik, Porin, Input festival,
Cener, Ivanjski Krijes, Zvijezdano ljeto još traje. Čekaju nas dani piva i advent u Karlovcu. A prirodne i povijesne znamenitosti Karlovca, uz sad već poznate turističke atrakcije, Muzej Domovinskog rata, Akvatiku i centar Nikola Tesla, naravno uz ljubazne domaćine, vrhunske specijalitete i jedinstvene suvenire, definitivno se ne smiju propustiti. Karlovac je bolji i ljepši nego prije godinu dana. Ali sigurno manje lijep nego što će biti na godinu. Grade naš, sretan ti 446. rođendan.